Pozdrav Sandra, pozdrav svim gledateljima, slušateljima podkasta. Bog Toni, evo, radujem se što te vidim u novoj epizodi podkasta. Da, i ovaj, tebe isto u hudici. E, mislim da ćemo, da ćemo te gledati u tom izdanju idući šest mjeseci sigurno. Ovaj, ali evo, znači, tema opet svima zanimljiva, nekretnina, jer nastavljamo u istom ritmu, jako puno ima toga za pričati o ovoj temi. E, baš smo bili komentirali... E, prije samoga snimanja ali kako često nailazimo na mišljenja na nekretnina najbolja investicija ili dionice su najbolja investicija i nekako se gleda dosta crno bijelo na tu temu ali evo možda ćemo e, dati nekakvih nijansi sive e, boje u ovoj, u ovoj epizodi e, tako da evo e, zapravo nam je cilj bio da usporedimo možda investiranje u nekretnine s investiranjem u druge neke e, imovinske klase isto tako u trenutku izlaska ovoga podcasta, već će biti van i webinar sa Borislavom Vujevićem, dakle vlasnikom opereta nekretnina koji je izjavio da su nekretnine uvijek najbolja investicija, tako da evo, dosta zanimljivo, vidjet ćemo njegov komentar naravno na, na tu temu, ali ovako preliminarno, šta bi ti Sandra rekla za, za tu debatu? Pa ja bih rekla da uvijek ovisi da li je nekretnina najbolja investicija o tome koga pitaš. jel ako ćeš pitati boru, ja se kladim i kao što i sam izjavio na svom LinkedIn profilu, da je to uvijek najbolja investicija. Ili bar uvijek dobra investicija, dok ne znam, možda da pitamo neke kogu, tradere na konferenciji koje sam bila ovoga vikenda, sigurno sam da bi rekli da su to možda dionice ili, ili nešto drugo. Oni koji trguju zlatom, kladila bi se da će reći zlato. Mm. Tako da, dosta ovisi o tome koji period se gleda, jer sve je to dosta ciklički. Naravno, ti ja smo rekli u startu snimanja ove epizode ako se pokaže da su dionice odnosno ETF-ovi u koje mi ulažemo inferiorni, ovaj nekretninama, onda gasimo blog, umotamo kablove i idemo kući i podcast i sve. Da. <laughs> Tako da ćemo mi pokušati dokazati da niko nije u pravu, ja bih rekla na kraju. Tako kuće. je da, <laughs> da o, za, pa o... smo na sigurnom terenu da ovo si rekla, ovisno koga pitaš, jel, znači, e, to je baš bilo zanimljivo prije koje godine smo bili skupa i ja na nekoj konferenciji i onda slušamo predavanja, ako se sjećaš, i sam ne znam, prvo predavanje, investiranje u dionice, joj, dionice su najbolje, je a drugo predavanje, investiranje u zlato, zlato je najbolje, je znači, e, ovisno koje podatke odaberemo, to si je dobro rekla, znači tu treba stvarno biti oprezan, to se zove takozvano cherry pikanje podataka, znači isto kao što ono trešnje, jel, ubiremo onako jednu po jednu, tako možemo podatke naći nekakav period koji odgovara našem narativu, našoj priči koju želimo, jel, progurati, možemo predstaviti da je svaka imovinska klasa bolja od one druge, ovisno koji period uzmemo ili uzimamo u obzir neke druge faktore, ne znam, poput dodatnih troškova, poreza, inflacije i tako dalje, znači E, dosta je to ovako sivo područje ne, ne toliko crno bijelo kako ovaj, se, se često predstavlja pa ja bi, ja bi, čak rekla da za nekretnine je to baš posebno simptomatično, jer s kim god da pričaš u Hrvatskoj, oni će ti reći uvijek su rasle, to jest uvijek će rasti i uvijek su rasle, jel? ali dovoljno je pogledati samo 20 godina unatrag i graf bez gledanja ikakvih podataka da, da, svima bude jasno da je zapravo bilo i padova i da će biti, da je to jedan ono, da je to rasti padovi su nekako smjenjuju ciklički i sve to ovisi o nekakvom stanju ekonomije i da ovaj rast koji smo vidjeli za par godina ne znači da, prvo ne znači da se neće nastaviti, a drugo ne znači da ne mora, da neće doći do nekih možda i korekcija. Jel? Ja se iskreno nadam da neće, jer ono što smo vidjela, što sam ja bar vidjela u svom životu, je vuklo za sobom puno i problema u životu, a to je u najvećoj mjeri ono gubitak posla radnih mjesta, a onda je svako onaj ko priželjkuje eventualni pad nekretnina nek bude svjestan da će vjerojatno imati puno većih problema od možda cijene koju danas e, treba platiti, a dok ima nekakav stabilno zaposlenje. Da, ovaj, to je još onako jedna crtica koja je meni osobno onako dosta se urezala, je tada ako puno ljudi kaže da im je nekretnina najbolja investicija u životu, e, najveći problem je s tom izjavom je da veliko većini ljudi nekretnina jedina investicija u životu, mislim <laughs> po, po samo nekakoj definiciji mora, mora biti najbolja. Ja nisam protiv investiranja nekretnine, ali kažem, volimo ovaj ja malo gledat nekako realnije, racionalnije na, na te usporedbe, el, glad brojke po mogućnosti što, što je moguće dulji nekakav vremenski rok, ali evo danas ćemo se možda više fokusirati na, na ove protekle godine gdje smo baš vidjeli veliki rast e, nekretnina, ali što si rekla, ako možda nije to najreprezentativnije, e, ako gledamo na, na dugi rok, je bilo tu svega i, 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 i padova i rasta i stagnacije i tako dalje kao i kod gotovo bilo koje druge imovinske klase jel e, tu isto imamo i zlato koje opet pa u narodu se smatra onako dosta e, stabilnom imovinskom klasom jel koja onako dobro drži vrijednost i tako dalje, ali zapravo i zlato puno više varira u cijeni nego što ljudi misle. Jel, ako pogledamo nekakve grafove zlata, nisam siguran da, da, onako, da stavimo graf, ne znam, zlata graf dionica na 10 godina, nisam sto posao da bi baš svi znali koji su dionice, koji, su, koje, koji graf je zlato. Je Iako se dionice smatra recimo izrazito rizičnima u društvo, zlato je izrazito sigurno. Je Podaci govore da njihov rizik je vrlo, vrlo blizak, jel puno bliže nego što ljudi misle, tako da... Evo, e, tako isto ćemo probati i nekretnine usporediti s drugim klasama danas da. I tim više što se zlato smatra nekom špekulativnom imovinom dok dionica baš i ne. Ali ok, mm. možda mi ćemo malo previše na ovaj mlin pa ću nastaviti. Nastojat ćemo biti neutralni. Samo bih htjela reći mm. na ovo što si rekao, da ljudima je često nekretnina jedina investicija, a i onima koji investiraju u nekretnine, vrlo rijetko znaju, znaju izračunati te neke povrate. Ali šta znači povrat na neku investiciju u nekretninu. Znam da i ti i ja smo imali problema oko tog izračuna, a bavimo se s time manje-više ono dnevno. Kako tek neko tko je ne znam, na ulici priča o nekretninama kao najboljoj investiciji, kladim se da je jako malo njih stavilo ikakve brojke na papir. Jel? Ili uspoređuju nešto što nije usporedivo ili ako ništa drugo ignoriraju vremensku vrijednost novca što je isto važno hmm. u investiranju i financijama u financijama općenito. Ali, dobro, ja bih rekla ajmo mi krenuti da, da ono, pričamo o samoj nekretnini i njenim nekim stopama rasta, možda da usporedimo s nekim drugim klasama imovine koje smo već spominjali, pa da pokušamo nekako dobiti realniju sliku gdje jesmo. Da, evo, da malo zaranimo u brojke. Znači, konkretno fokusirali smo se najviše na apreciaciju nekretnina, znači rast vrijednosti, jel? Nismo toliko izračuna uzimali u obzir i druge načine na koje nekretnina može donijeti tek prinos, znači kroz nekakav kratkoročni, dugoročni najam, ja i to ćemo isto spomenuti, jel, ali što si rekla, e, tu kad jednom kreneš, možeš samo se zakomplicirati na računicu sa troškovima održavanja, s porezima i tako dalje, znači smo onako na, najgrublje rečeno, jel, koliko su rasle nekretnine, u nekakvom proteklom periodu koliko su rasle druge imunjske klase. E, pa evo, znači od 2015. do 2023. znači nekakvih osam e, 8 godina, nekretnine su narasle nominalno gledano ukupno, znači u tom periodu oko 80% u Republici Hrvatskoj. Znači popriličan rast, ja rekli smo, taj period je, je, i puno bolji nego bilo što što smo vidjeli u nekakvoj prošlosti, ali vjerojatno najbolji od kad je Hrvatske države, posebno protekle dvije godine, prema podacima koje imamo, taj rast je bio otprilike na godišnjoj razini nekakvih 14% od 2022. odnosno 12% od 2023. Znači govorimo o nominalnom rastu, dakle ne uzimamo, još uvijek ne uzimamo inflaciju tu u obzir. Da, i taj nominalni rast, pogotovo je taj udarac bio ovo što smo rekli zadnjih par godina i treba samo napomenuti da ove podatke koje mi spominjemo su podaci Eurostata, jer dosta mm -hmm. smo i ti i ja tražili neki pouzdan izvor informacija i zapravo ovo što ćemo danas pričati o tih osam godina je zapravo izvještaj Eurostata gdje je 2015. bazna godina, a ono interesantno je zapravo da je od na, kod nas je od 2015. zapravo započeo taj rast nekretnina. Znači prije toga smo imali od 2008. tisuće Na, pa sve do 2015. zapravo pad nekretnina i oni koji su ulagali u nekretnine su bili u gubitku, ali evo možda ljudi pamte samo ovih osam godina pa evo idemo i na mlin njima kad pričamo o tom periodu, jel? dok su u nekakvom drugom možda e, kad bi uzeli to cijelo dulje razdoblje bi situacija bila e, značajno različita i ne bi vidjeli ovako ukupan ovaj kumulativni rast u ovim stopama koji si spomenuo. Tako je, da. Spomenut ćemo malo dulje vremenske rokove kasnije, ali evo sad uzimamo taj, to zlatno doba nekretnina, dakle nekakvih ono zadnjih osam godina kad ovaj, stvarno je taj raz bio popriličan rekli smo dakle oko 80% su rasle nekretnine, ali onda ne znači nam to puno, elako ako nisu pobijedla inflaciju i sad, to je opet jedna vruća tema, ovaj, baš sam nekada na, na LinkedInu sam podijelio nešto eh, grafiku u vezi ovaj, razine cijena u Hrvatskoj, kako sad jako puno Hrvata tvrdi da je Hrvatska skuplja od brojnih zemalja eh, centralne, zapadne, sjeverne Europe, jel ja sam ovaj, podijelio grafiku koja gori suprotno, pa je bilo drvlje i kamenje, ali, ali dobro. Ovaj, Evo, brojke govore da ukupna inflacija u istom tom periodu, znači 2015. do 2023. u Hrvatskoj bila nekakih 27% do 28%. Dakle, nekretnine su tu odradile onako poprilično, je, znači otprilike trostruko su rasle više od inflacije i, kažem, opet nismo još uzeli u obzir i eventualni prinos od najma, je li bilo to dugoročnje ili kratkoročnje, tako da evo najkraće rečeno, nekretnine su otprilike trostruko više u tom periodu narasle nego što je narasla inflacija za koju svi znamo da je, da je bila poprilična. Da, i oko inflacije se stalno te neka lome koplja, da li je ona stvarna tolika ili viša, jer normalno ovisi o toj, svi imamo neku svoju osobnu košaricu, a ovo je neka uprosječena košarica, pa šta sad ulazi u nju, ali u načelu za ovu usporedbu koju ćemo pričati danas je važno da koristimo nekakav isti, isti broj jel, za sve klase imovine. I za ovih 80%, kao što si rekao, to uključuje samo cjenovnu apreciaciju, znači koliko su cijene rasle iz godine, ono kumulativno iz godine godinu od 2015. na ovamo, zaključno sa krajem 2023. I kao što si rekao, tu na to vjerojatno treba dodati nekakav nekakvu zaradu od najma, odnosno ovo bi bila zarada nekome ko je kupio nekretninu i držao ju samo u vlasništvu i ne bi eventualno održavao u nekakvom postojećem stanju, dok kada bi ta ista osoba da je stavila to u nekakav najam, onda bi zarađivala još možda nekakvih... Sad tu se opet lome koplja, ali ajmo reći 3% do 5% možda u prosjeku od najma, nekakvog dugoročnog najma, opet tu kako to ljudi računaju, dalo bi se komentirati, ali evo ja sam računala u prošlosti po svim hrvatskim većim gradovima koliko bi to bilo i to su te neki možda rasponi vrijednosti. Znači ako pričamo možda o neko još 4% godišnje da dodaš, to smo rekli da mi možda na ovu 80% mogli dodati neki nekih tridesetak do 35% možda još nekakve vrijednosti, pa da toliko kažemo, evo, ako je neko i renta, o tomu je bila možda zarada u ovom promatranom razdoblju. Tako je, da, znači, ajmo reći da bi ukupna zarada od investiranja nekretnine, kažemo opet, to je zlatno doba, jel, znači, onih idealnih osam godina, bila nekakvih 115% otprilike ukupno, jel, nominalno gledano, E, zanimljivo vidjeti koliko recimo isto, e, to, možda ćemo e, dionica spomenuti zadnje, jel, ajmo, ajmo na sve druge klase i pa ćemo dionica zadnje spomenuti. E, koliko bi recimo bilo, bio taj povrat da smo investirali u nekretnine u SAD-u, jel, to je isto e, dosta zanimljiv podatak. I evo, ispada da u zadnjih osam godina bolje bi prošli da smo e, kupili nekretninu u Hrvatskoj e, nego, nego u Americi. Znači, u Americi je u istom periodu rast nekretninsko tržišta bio ukupno oko 61% nominalno. Jel, rekli smo u Hrvatskoj oko 80%, u Americi oko 60%, tako da, evo, e pouka, ljudi kupujte nekretnine u Hrvatskoj, li tako? Da, a dobro, ideja je da su zapravo tržišta koja su ovako kao naša, jel, nose i veći rizik, ali onda nose i veće prinose, to, to je sigurno. Osim toga, ono, turizam isto nosi svoje. Da, rekla bi da je simptomatično, jer ono što čitamo obično, ti svjetski trendovi se i kod nas reflektiraju, ali evo, mogu biti ovakve znači značajne razlike kad pričamo o nekretninama jer dosta su specifične od zemlje do zemlje zadnji put smo i komentirali onu potragu nekretnine u švedskoj i kod nas i ta cijela filozofija je drugačija tako da evo i amerika je znači ovdje nije donela prinos onaj koji je donela nekome u Hrvatskoj. Ja bi tu spomenula zlato, rekao si sam, zlato u istom periodu 73%, znači opet su nekretnine pobjedile, s tim da moramo možda i reći da ove godine zlato baš dobro raste i možda će, evo, možda kad uzmemo kraj i 24. možda će se te brojke pomalo i promijeniti, ali kažem, na on, u onaj odnos kad bi na cijenu, na porast cijene nekretnina dodali i nekakvu potencijalnu na najamninu onda definitivno zlato nije bilo na razini nekretnina u hrvatskoj dakle nekretnine mm. pobjeđuju i zlato u ovoj priči Je, yeah, za sada su na tronu jel koliko vidimo znači ovaj, bolje su svega tako da možda ima nešto u toj eh, narodnoj mudrosti jel a i izjavi našeg ovaj gosta na, na zadnjem webinaru, da su uvijek najbolja investicija e, jedna još imovinska klasa koju eh, nije zgorega spomenu su u obveznice tako da gledali smo indeks konkretno korporativnih obveznica koje imaju investicijski rating, dakle nekakve kompanije koje, koje vrlo dobro e, financijski stoje, znači one su u istom periodu vratile otprilike upola manje e, nego nekretnine, znači nekakvih 308%, tako da evo nekretnine su i tu povijedile, konkretno nekretnine u Hrvatskoj, o kojima najviše pričamo, tako da evo, za sad, od svega što smo spomenuli, zlato je jedino koje je bilo e, relativno blizu, ostalo su nekretnine pobijedile poprilično jel, barem, barem u tom periodu proteklih osam godina a evo tebi ću sandra ostaviti ovaj najslađi dio koliko su dionice napravile u istom periodu pa da, evo rekli smo ako nije više od 80 da odmah zatvaramo dućan, ali no. ovaj put ipak ipak je ovaj period SMP konkretno nosio 114%. četrnaest mm. posto trebali smo uzeti nazdak vjerojatno da bi tu bilo još brojke još ono spektakularnije od ovoga tako da ipak je SMP ako, ako ništa drugo uz manje muke donio puno veće prinose Mm. ove nominalne prinose pričamo jel? Mm. sad opet kažem kad bi nekretninama pribrojili neku rentu možda bi to bilo al pari ali mm. trenutno evo u smp vodi i, I opet tu spominjem što si sam rekao cherry picking period 8 godina da smo uzeli ne znam od dvije deset na ovamo SP ili od dvije trinaest samo možda dve tri godine ranije od kad smo i mi kao članica Evropske unije mogli ono, imati slobodu tog investiranja svugdje u svijetu bi situacija još bolja bila za SP I, mm. i zato ja i dalje se držim te teorije da ipak dionice su bolje ako ništa drugo. Mirnije sam u smislu tog posla kojeg trebam možda imati sa nekom nekretninom, ali je li je redko ko kupio baš nekretninu i držao ju ovoliki niz godina. U svakom slučaju rekla bih kad ovo sve pogledamo, Sigurno smo da je najgore prošao onaj koji je taj novac držao na banci, to je evidentno jel, taj nije, taj nije ni zaradio ovo nešto tu što smo pričali, nego je definitivno izgubio onoliko koliko si bar rekao oko 30% posto kao neki ako je imao neki depozit na banci tako da je taj sigurni gubitnik, a i to je ono što mi zapravo i kroz sve ove naše webinare godinama pričamo da, da je neinvestiranje zapravo najveći rizik, jel, pa, pa čak i ono možete pogriješiti sa nekom klasom imovine i zato mislim da je dobro diverzificirati i to stalno pričamo, jel da pokušate izbalansirati svoje portfelje. Ali, ono što je poražavajuće, čak kažem za one ko, i kad je inflacija na ovako niskim razinama kakve evo sad ponovno se kod nas vraćaju, opet je to na dugi rok značajan gubitak vrijednosti novca. Tako da opet bi pozvali svi ono počnite investirati ono što je problem investiranju u nekretnine je taj veliki financijski outflow ili iznos koji treba dati za razliku možda od bilo koje ove druge klase imovine koje smo tu spomenuli i to je jedan ajmo reći plus korist možda druge imovine bar u mojim očima tako je, da. Mislim, ovo su računice koje su onako vrlo grube, znači nismo uzimali u obzir i troškove održavanja i poreze i tako dalje a možda najveći trošak onaj utrošak vremena i energije, ali smo se samo dotakli, koji je možda i najbitniji faktor cijeloj toj priči, znači za pasivno neko investiranje, u recimo indeks S&P 500 ili neki drugi globalni indeks, kakav ja više volim, ovaj, zahtjeva jako malo truda i vremena, možda eventualno ovaj, na početku od nekakve edukacije, otvaranja platforme, kasnije to doslovno nekoliko minuta mjesečno, jel ovaj, ja osobno trošim na svoj portfel, ne znam ti Sandra, išta više ovaj, od toga, ali sumnjam. E, tako da šta smo rekli, jel, znači najgore je ne investirati uopće. E, svaka imovinska klasa ima svoje prednosti i nedostatke, jel vidjeli smo u tom periodu e, sve ove e, imovinske klase koje smo nabrali su pobijedile inflaciju, znači koliko toliko, jel čak i korporativne obveznice koje su tu bile najgore, su opet pobijedile inflaciju za nekakvih 10% posto kumulativno u tom periodu nekretnine su imale fantastičan znači period tih osam godina, ali sama si rekla da smo to produljili recimo samo pet godina unatrag do 2010. SMP od tad pa do 2023. narastao oko 200%, 195%, znači e, puno, puno više nego nekretnine koje su u tih pet godina na hrvatskom tržištu od 2010. do 2015. ili padale ili stagnirale, znači već tad bi situacija bila ovaj, poprilično drugčija. Tako da, ja bih rekao suma sumarom, znači svega ovoga je da je najgore ne investirati uopće, to je to ono definitivno da se možemo svi složiti, drugo je da sve imovinske klase imaju svoje prednosti i nedostatke i treće je da možda radimo odluke temeljene na podacima, da možda gledamo i dulje vremenske rokova, -well, ali evo čak i u nekako najboljem periodu nekretnina, one opet nisu uspjele pobijediti dionice. Da, i kod nekretnina ja bih rekla da su ti ciklusi dosta izraženi i da možda se mi sad ponovno nalazimo kao što je bilo dvije tisuće sedam na vrhu nekakvog vala. Sad je pitanje jel koliko ja osobno smatram da, da je to neki sad možda razdoblje stagnacije pred nama, ali možda čak i dođe do nekakvih korekcija. Da li će to doći kod dionica ne znamo. Znači ono, prognozirat budućnost ono nema smisla. Držimo se neke svoje strategije ne držimo novac ne ja bih rekla mrtvi kapital je najgori ono kad ništa taj novac ne proizvodi mlađima bi svakako savjetovalo da idu u oba smjera jel da, da jako budu oprezni kod, možda ja zagovaram to već, znate iz prethodnih podcasta, možda kupnju nekretnine za svoje potrebe, ali kad pričamo o investiciji, tu je bila jako oprezna i tu je racio i matematika puno važnija, dok je kod kupnje za sebe nekako emocije pretežu. Ali kad pričamo o investiciji, ono, stavite brojke na papir i evo, jedan od ono, još lakših načina, što ne znači da mora biti ili ili, nego može biti i i, je investirati u dionice putem ETF-ova i slično. Čak se može u nekretnine i investirati isto tako putem ETF-ova. To je neka onda manji angažman kapitala, pa ko voli nekretnine može razmišljati o takvoj vrsti investicija, ne da ono na već postojeću možda svoju nekretninu doda još jedan tako veliki financijski izdatak i onda je izložen jako nekretninama i zato su te emocije možda oko ovog poreza koji dolazi toliko jake jer, jer ljudi koji imaju se možda boje ko, kako će to iz, kakav će to udarac na njih njihove financije imati ili neće, jel nije važno, opet hmm. emocije su tu, a ovi koji nemaju nekretnine ili se tek trebaju kupiti, ono, su opet žele da možda ovi drugi plate da dođu da, da se poveća ta neka priuštivost, što mislim da ćemo pričati i u sljedećim webinarima i podcastima. Tako da, ako pričamo samo investiranju, mislim da tu treba upotrijebiti više mozak nego, nego srce, a evo, meni osobno mozak kaže da, ne znam, ova moja strategija gdje imam svega pomalo, mi je dobra, jer evo, plusevi su na svim stranama, osim eventualno na kešu. A i on je nešto zarađivao, ako ništa drugo, makar ovih zadnjih godinu dana, kroz nekakve kratkoročne novčane fondove je i zarađivao neke prinose. Znači, nažalost samo bi to komentirala da u, za razliku od nekakvih razdoblja možda života naših roditelja i, i tako nešto puno više moramo razmišljati o tome kamo s novcima primarno za, da sačuvamo njihovu vrijednost a onda eventualno da ih i oplodimo možda ne da se nužno obogatimo jer teško da ćemo se baš obogati sa, sa nekakvim manjim sumama, na dugi rok možemo stvoriti neku vrijednost, ali ono, teško da ćemo baš, jel, proglasiti se bogatašima ili super bogatašima, ali je isto tako, ali je važno da se taj novac angažira i da zapravo nismo u gubitku, jel ono, nakon dugog godina rada, ako nemate šta za sobom pokazati, još vam je to, inflacija na ovaj način brutalno možda zadnjih kao što je par godina oduzela veliku vrijednost, to je jedna dobra lekcija bih rekla za sve. Tako je, da. Ovo, mislim, ja, sama si rekla treba aktivirati tu štednju, tu gotovinu pod, pod madracem i slično što imamo, znači to je nekako najbitnije. Sad čak i ako ne odaberem optimalno, što si rekla, ne znamo šta će biti u narednih 7, 8, godina ali sama činjenica da investiramo da sačuvamo vrijednost novca od inflacije i zaradimo još nešto navrh toga po mogućnosti je već jako dobra početna točka um, ti ja bih se dovezat na ovo što si ti rekla, ali, da teško, teško možemo pogoditi, ali što će biti, ali evo, ti si pokazala da znaš zajahat svaki val o različitih imovinskih klasa, to je da doma imaš nekakvu kristalnu kuglu jer si pogodila ovaj, dosad, dosad dosta dobro, pa evo, možeš to iskomentirati, ovaj, kako da mi ostali pogodimo kad je, kad koje na vrhuncu. Pa rekli bih da sam imala, pa ne bi, sad, ne bi sad mogla reći da sam imala uvijek pogodak, ali sam, hmm. bar nisam imala velike promašaje. Ali da, zanimljivo je da sam od dvije nekretnine koje posjedujem, koje, od kojih je ova druga silom prilike postala i, inve, i investicija. Prvu sam kupila na početku vala dvije i druge godine, jel, a drugu na vrhu vala dvije i sedme, ali za razliku možda od gosta s našeg webinara, ja sam zapravo prodala dionice da bi kupila tu drugu nekretninu i što se zapravo pokazalo dobrim potezom, iako je ta nekretnina pala u vrijednosti sljedećih ono pet godina kao što smo rekli, ali bar nisam izgubila onoliko koliko su ljudi izgubili koji su velik dio novaca tada stavili u dionice 2007. Mm. godine i ono to je bio stvarno vrh tog vala. E sad, gdje nisam pogodila je ova nekretnina zadnja koju tražim za svoj život u Osijeku gdje sam dvije te pisala ljudima, ljudi ovo ovaj, je dobar trenutak možda i zadnji vlak zakupiti za relativno, do, po dobrim uvjetima je li, kreditiranja i cijena uhum. ne krednino, a ja to nisam napravila tako da evo, mogu reći da, da nisam sebe poslušala, ali, ali ajde, evo, ne mogu imati, ne mogu svaki put pogoditi, tako da kristalnu kuglu nemam, <laughs> tako da imam valjda možda onu neku intuiciju ili nešto tako, ne znam šta drugo samo evo, nadam se samo mislim da je moja filozofija, evo, samo da s tim zaključim, više je filozofija ono da pokušam spriječiti gubitke nego što je mm -hmm. moja filozofija toliko za raj. Tako da možda je to strategija koja me ono štiti. Jel? Pa sam tada 2007. vidjela da je možda dobro sve to prodati jer mi se činilo da onaj rast je neodrživ i taj novac koji mi je možda slučajno tada trebao za to je, ali moguće da bi prodala i ovako i onako. E sad, tamo su i mjeseci par ono tjedni igrali ovaj ulogu jer dosta ljudi u jako kratkom roku je to tržište krahira i dosta ljudi je jako brzo ostalo bez novaca. Tako da ako ne spavate kao što ja tad nisam, od te investicije išla sam ju prodati, to je dobar možda signal svakome, jel, da ako, ako, ima investiciju zbog koje ne spava, da je vrijeme da je se riješi. Evo, tako da možda je to dobar ono, moment za razmislit u svojim yeah. životima. Sviđa mi se ovo što rekla, znači ne trebamo biti genijalci, ne trebamo imati kristalnu kuglu, ne trebamo pogoditi točan nekakav ovaj vrh, odnosno no, bilo kako tržište, bilo to nekretnine, bilo to dionice i tako dalje. Mislim da sličnu filozofiju imaju Warren Buffett, da on isto rekao nešto, ne znam kako je točan citat. Never citata, lose on... money. Da, never lose money, to je ono prvo pravilo, ali reka baš za sebe da nije on nekakav genijalac, nego jednostavno na vrlo dugi rok nije napravio nikakve ovaj, glupe poteze koje bi ga natirali da izgubi cijelu, cijelu imovinu ili veliku većinu imovine od koje se ne bi oporavio. Znači, on jednostavno pokušava ostati u igri što je moguće dulje, i na dugi vremenski rok, ali to se pokaže kao vrlo dobra strategija. Tako da, evo, mislim da pogotovo za ljude koji nisu profesionalci, koji onako investiraju pasivno, koji investiraju da zadrže vrijednost novca, eventualno stvore neki višak za, za mirovinu, za neke druge financijske ciljeve, pasivno investiraju na dugi rok, bilo to nekretnine, bilo to dionice, može, može svakako biti e, dobar izbor, jel sad možemo debatirati koji bi ko bio optimalan izbor, jel, ali suma sumaru najbitnije je investirati. Ja. Da. i da malo ljudi prošire te vidike jer da, je, da ne vide samo i nekretninu ili, ili depozit ili novac je pa sad možda malo i državne obveznice što mislim da je doprinijelo nekoj proširenju te i nekako višoj financijskoj obrazovanosti tako da malo ljudi razmišljaju šire da vide i druge klase imovine da razdijele te svoje novce na, na, malo više strana, jer niko od nas nije profesionalac, ulagatelj, da bi sad znao točno, jel, normalno je da netko ko se bavi nekretninama će veći dio možda svoje imovine imati u tome ili netko ko se bavi zlatom da će imati veći dio imovine u zlatu, ali za sve nas druge mislim da vrijedi ono pa, pravilo budimo oprezni, razmotrimo rizik, nemojmo izlaziti previše iz neke svoje zone komfora. To je možda jedino područje gdje kažem ono da ne previše, jel znači ono, ali treba malo, pogotovo žene se baš ne odlučuju, to sam nekoliko puta spomenula, znači malo izlazak izvan zone komfora jer nema prinosa bez rizika ali isto tako ne ići ono, kod nas ljudi ili kripto ili nešto vrlo konzervativno, novac na banci. Jel? Mm. Tak, takvi ekstremi to treba izbjegavati, inače negdje sebe pozicionirati. U, mislim da smo imali i taj podcast, jel, ako se ne varamo, o, o vlastitoj percepciji ili sklonosti mm. i riziku i da je to važno sebe prepoznati, onda što, što hoćemo, što su nam financijski ciljevi, i kako do njih doći. I da, kažem, pogotovo mlađi, proširiti malo vidike, nemojmo razmišljati kao naši roditelji, oni su živjeli u nekim drugim okolnostima, u vremenu hiperinflacije, ljudi koji su kupovali tamo 70-ih, 80-ih nekretnine praktično su zbog tih inflatornih klauzula koje nisu tada postojale, a kasnije bile uvedene, zapravo otplaćivali kredite po ono razini vrijednosti kutije Šibica i na taj način su stvarno stekli neke vrijedne nekretnine danas, ali to su neki drugi periodi, pa su doživjeli, kažem, kroz taj period hiperinflacije, vidjeli kako novac jako brzo gubi vrijednost, morali su ga brzo pretvoriti u nešto opipljivo, mi sad živimo u nekom drugom u nekom drugom periodu i trebamo nekako razmišljati modernije, vidjeti šta se sve na tržištu nudi i evo, to je neki moj savjet. Ne kažem da su ljudi dapače, evo, vidi se da su ljudi u zadnjih par godina profitirali koji su investirali u ovako nešto, ali isto tako da su investirali, pitali bih bi isto pitanje, jel kako, kako ste se osjećali tamo 2015. el kad kad smo mm. imali ovaj podcast snimali, znači kako izgledalo taj nekakvih period 5, 6, 7 godina ranije. Sigurno sam da bi bili pr vrlo vrlo kritični prema investiranju u nekretnine. Tako je da. Evo mislim danas ima ipak puno puno više opcija nego, nego prije tako da na nama je samima da, da se damo truda za tu nekakvu edukaciju, ti ja e, i nekolici na drugi pomažemo koliko možemo, tako da zadržat ćemo se još malo na nekretninama e, u idućih nekoliko podcasta, onda kasnije ćemo pričati malo više o investiranju i dionice obveznice kroz ETF-ove, o porezima investiranju i tako dalje, tako da evo, tema nam ne fali, ako imate koji prijedlog, slobodno pišite dole u komentarima, preplatite se na kanal ako niste, podijelite e, prijateljima, i eto ga, vidimo se onda u nekoj idućoj epizodi. Sve si rekao, pa onda samo mogu pozdraviti publiku i do sljedećeg puta. Pozdrav svima. Ćao.